I evo nas na vodopadu kod manastira Paprać. Jedan zaista prelijep vodopad. Pogledajte vi tu njegovu dužinu i širinu i sve visine je preko 30 metara. Ali pogledajte gore kako je to lijepo ovdje u tome dijelu gdje je to prvi kanalče pa odatle nastavlja dalje. Gore jedno malo jezerce. Pogledajte tu ljepotu. Ispod dole stijene. Ispod vodopada vidite dole sad tribu. Ima otvor ulazak i pod stijenu koju niko nije istražio. Zamislite za neko da dođe istraža, ja ću u narednim videa, ako ovaj video ostvari dovoljno pregleda, ući ispod dole one stijene, provući ispod vodopada i ući u tu šupljinu da vam snimim kako to izgleda. Znači, obavezno mi lajkujte i zapratite me na YouTube kanalu i na TikToku. Lajkujte videa za još ovakvih snimaka. Zaista, na primjer, da postoji ovakav potencijal koji je neiskorišten, iza je gore manastir Paprać, evo vidite gore, vidite njegov ovaj daj, evo gore, i znači, a ovakva jedna stvar koja nije iskorištena, stvarno šteta. Ovdje kad se napravi ovdje neki virić, pa da to bude ko jezerce, pa ovdje da to bude malo kao atrakcija, pa gore vidite vodenica je bila, da se to oformi, ponovo sve namjesti, mislim da bi to bilo zaista ful. Lajkujte moja videa, zapratite me na YouTube kanalu i vidimo se u još emisija. Pozdrav!